samog izlaganja, htjeli bismo sve srdačno pozdraviti. Moje ime je Darin Ivanović Barjak i učenik sam drugog razreda matematičkog usmjerenja gimnazije Vukovar. Ja sam Daniel Hidek, također drugi razred matematičkog usmjerenja gimnazije Vukovar. Ovaj projekt vođen je pod vodstvom profesorice Sanje Matičić i profesora Dominika Škarica. Cilj našeg današnjeg izlaganja, odnosno predavanja, je pobliže vas upoznati sa biskupom Strossmayerom, te nekako izložiti njegov život, rad i djelo koje je bilo ne samo na području vjere, tj. Religije, nego i na području znanosti i umjetnosti. Josip Juraj Strossmayer je svoj trag urezao duboko u koru hrvatske povijesti. Biskup Strossmayer je mecena i zaštitnik hrvatske kulture i znanosti 19. stoljeća. Njegova djelovanja uglavnom vežemo uz obranu hrvatskog naroda u vrijeme opasnosti od dominacije tuđinskih naroda koji su htjeli izbrisati hrvatsku kulturnu kraju. Zagovarajući federativno uređenje monarhije, prava na Ustav, zastavu, jezik i kulturu, osnovao je prosvjetne zavode, stolnu crkvu u Žakovu i galeriju starih umjetnika. Financijski je pomogao brojnim društvima i školama kako bi zaštitio narod tuđinske vlasti. I zbog svih tih njegovih djelovanja, Strossmayer s pravom zaslužuje važno mjesto u hrvatskoj povijesti, ali i u sadašnjosti. Današnje izlaganje započet ćemo s temom rođenje, djelovanje i smrt Josipa Juraja Strossmayera. Josip Juraj Strossmayer rođen je 4. veljače 1815. godine od oca Ivana i majke Ane. Naime, zanimljiva je priča koja stoji iza dvojnog imena Josip Juraj Strossmayer. U obitelj Strossmayera 1815. godine došla su dva blizanca kojima su roditelji nadijenuli ime Josip i Jura. Nažalost, nedugo nakon poroda, jedan od blizanaca je umro. Roditelji nisu znali je li umro Josip ili Juraj, te su preživjelom djetetu nadijenuli ime Josip Juraj Strossmayer. Josip Juraj Strossmayer korijene vuče iz zapravo kroatizirane njemačke vojne obitelji. On je pučku školu u svojoj mladosti pohađao u rodnom Osijeku. Nakon završetka te pučke škole odlazi, tj. Upisuje Franjevačku gimnaziju u Osijeku. 1829. godine Josip Juraj Strossmayer školovan je nastavljen na prima humanita školi u Osijeku, a 1831. godine odlazi na bogoslovno sjemenište u Đakovu. Zanimljivo je napomenuti da je Josip Juraj Strossmayer sa samo 19 godina napisao doktorat iz filozofije, te sa 27 godina, 8 godina nakon doktorata iz filozofije, napisao je doktorat iz teologije. Poznat je po svojim biskupskim i zapravo političkim djelovanjima za života. Josip Juraj Strossmayer život je okončao 8. travnja 1905. godine u 90. godini života. Ovdje je prikazan kip Josipa Juraja Strossmayera koji je zapravo u njegovu čast isklesao jedan od velikana zapravo hrvatskog kiparstva Ivan Meštrović, čija djela prelaze granice same Hrvatske. Evo sada ćemo reći ponešto o biskupskom djelovanju Strossmayera. Dakle, on se prvotno zaposlio kao profesor na bogoslovnom sjemeništu u Đakovu, postao je bečki dvorski kapelan, a kasnije i direktor u Augustinovu, što je carsko-kraljevski zavod za višu izobrazbu biskupskih svećenika. Prozvan je prvim sinom domovine zbog njegove borbe za hrvatski narod. On se zaredio kao svećenik 1838. godine, 1849. godine imenovan je bosanskim i srijemskim biskupom, a godinu dana kasnije, 1850. godine, ustoličen je u Đakovu. Njegovo biskupsko geslo bilo je sve za vjeru i za domovinu. Od 1850. pa do 1860. godine obavljao je crkvene poslove u svojoj biskupiji. Dakle, predvodio je gradnju akademije, Zagrebačkog sveučilišta, stolne crkve u Đakovu i crkvu Svetog Petra i Pavla u Osijeku. Neke od poznatijih kulturnih znamenitosti na koje je Strossmayer imao jako velik utjecaj bili su Jugoslavenska akademija znanosti i umjetnosti, Zagrebačko sveučilište,
i galerija slika. Osim toga, također je pomogao brojnim zakladama, društvima i Matici Hrvatskoj, kako financijski, tako i mentalno. Bio je jako velik dobrotvorni mecena. Njegovo načelo bilo je prosvjetom slobodi. Biskupovao je punih 55 godina. Evo na slici vidimo Jugoslovensku akademiju znanosti i umjetnosti koja je 1991. godine promijenila naslov iz Jugoslovenske u Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti. Pored Strossmayerova biskupskog djela, valja napomenuti njegovo političko djelovanje koje je zasigurno neizostavna stavka njegova cjelokupnog životnog djelovanja. Naime, Strossmayer usvaja ideju o slavenskoj uzajemnosti. On pristaje u Zilevski pokret te temeljno misao Liraca o potrebi nacionalnog jedinstva i Jugoslave. Zauzima se za slobodu hrvatskih građana te prava hrvatskog jezika, te se strogo opire procesima germanizacije i mađarizacije koje su u to vrijeme bile aktualne te htjele ubiti identitet hrvatskih građana i Hrvatska. Od 1860. godine Strossmayer je vođa Narodne stranke, za čijeg vodstva zapravo se zalaže za ujedinjenje same Hrvatske. 1873. godine Strossmayer se povlači iz političkog života. Zagovaranje južnoslavenstva, Josip Juraj Strossmayer branio je Hrvatsku od podjele među ondašnjim velesilama, Mađarima, Talijanima te Nijemcima. Ovdje vidimo i Strossmayerovo biskupsko geslo koje je glasilo sve za vjernu domovinu kojeg se strogo i čvrsto drži. Evo sada ću vam reći ponešto o Strossmayerovoj ulozi u osnivanju hrvatskih kulturnih ustanova. Dakle, Strossmayer je smatrao da će prosvjetni zavodi zapravo Hrvatima donijeti ravnopravnost i slobodu, a on se borio za intelektualnu emancipaciju Hrvata. 1861. godine on je Banu Šovčeviću dao zakladni list od 50.000 forinti za izgradnju akademije. Iste te godine, dakle 1861. Sabor je izglasao zakonsku osnovu o Jugoslavenskom sveučilištu koju vladar nije potvrdio. 1866. godine sankcioniran je status Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti. 1870. godine otvoreno je sirotište u Osijeku. 1874. godine izglasana je zakonska osnova o Zagrebačkom sveučilištu te je ono otvoreno te godine. 1879. godine Strossmayer je započeo obnovu Zagrebačke katedrale i crkve u Mariji Bistrici. Evo ovdje na slici možemo vidjeti Strossmayerovu galeriju starih majstora koju je sam Strossmayer osnovao i utemeljio 1884. godine. I ona se nalazi na drugom katu današnje Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Osim toga, također je financijski pomogao književno prosvjetnom društvu Svetog Jeronima u Zagrebu, Matici Hrvatskoj, društvu hrvatskih književnika i mnogim drugim. Najveći trag Strossmayerova biskupijskog djelovanja ostavljen je zapravo u Đakovačkoj biskupiji. Naime, Josip Juraj Strossmayer je pomagao vjernicima te biskupije. On je obnovio biskupijsko sjedište. 1868. godine na poziv samog Strossmayera u Đakovo dolaze i sestre Svetog križa. 1873. pokrenut će časopis Glasnik biskupije Đakovačke, koji se danas smatra kao najstariji vjerski časopis na hrvatskom jeziku. Sam Strossmayer također je pokrenuo vlastitu tiskar 1894. godine na poticaj Josipa Jurija Strossmayera položen je kamen temelja crkve Svetog Petra i Pavla u Osijeku. Ta crkva je danas konkatedrala, odnosno drugostolna crkva Đakovačko-osječke nadbiskupije. Josip Juraj Strossmayer daruje zemljište za izgradnju osječke gimnazije, te zapravo predvodi radove na Đakovačkoj katedrali. Arhitekti zaslužni za rad na toj katedrali su Karl Rosner, Friedrich von Schmidt i Hermann Bolle. Hermann Bolle vam je zasigurno poznat jer je nakon onog famoznog, odnosno zloglasnog potresa 1880. godine koji je pogodio Zagreb, zapravo
tu prijestolnicu naše domovine podigao na noge, odnosno svojim poznavanjem arhitekture ju je obnovio. Đakovačka katedrala građena je u neoromantičkom stilu grada. Ima svoja prepoznatljiva dva tornja koje su visine negdje oko 84 metra. Sama izgradnja katedrale trajala je nekakvih 16 godina, 1866. godine do 1882. godine. Netom nakon izgradnje te iste godine katedrala je posvećena. U njezinu izgradnju uloženo je ukupno 2,4 milijuna kuna, što je, sigurno ćemo se složiti, osebujna svota novca za ondašnje uvjete. Evo za kraj izdvojili smo dio Strossmayerovog govora koji je održao prigodom ideje osnivanja Akademije i Sveučilišta pred Saborom, u kojem je govorio o njegovom velikom oduševljenju s mladima i u njegove vjerovnike. Mladež naša krasna je, čedna je, poslušna je, rado se naucima posvećuje, sposobna je. Mladež naša take je da ju s punim pravom, cvijetom sadašnjosti, a nadom bolje budućnosti nazvati može. Mladež naša ima biti baštinica želja naših i duševnih težnja naših. Da se nimi nemila domovina u nadi svojoj ne prevarimo, dužnost nam je priliku pružiti mladeži našoj da se izobrazi na plemenitom baštinicom ljubavi domorodne, domorodnih želja i težnja, slave i dike pravotaca svojih po uzvišenom umu i oplemenjenom srcu postane. Što samo tada možemo dostići ako sveučilište u sredini našoj podigli bude. Mladež naša puno duha i poleta ima, ali je većom stranom siromašna, jer joj nije moguće s velikim troškom tuđa sveučilišta pohađati, otkleje više kad biva, da najljepše sposobnosti zakopane i za narodni dobitak izgubljene ostaje. Da i ne napomenem da mladež u preranoj dobi, izvan granica domovine svoje boraveći, lako dušu svoju otrovati, i narodu se svome za važda otuđiti može. Biskup Strossmayer pripada povijesti, ali njegove riječi i dan danas odzvanjaju. Hrvati, sve što ste bili, što jeste i što ćete biti, bit ćete po sebi. Stoga, mladi naši, imamo poruku za vas za kraj, preoblikovanu biskupovim riječima. Mladi, sve što jeste i što ćete biti, bit ćete po sebi.